Poštovane kolegice i kolege, dobrodošli u drugi upućivački video o izradi kviza u digitalnoj aplikaciji Quizizz. Nakon što smo izradili naših 5 pitanja, mi ćemo još dodatno urediti svoj kviz tako što ćemo mu pridodati početnu fotografiju koju možemo preuzeti sa svojeg vlastitog računala. To bi bilo dobro da je neka besplatna fotografija s poslužitelja kao što su Pixabay ili Unsplash, a ako je u pitanju neko likovno djelo ili fotografija zaštićena autorskim pravima, najbolje bi bilo priložiti poveznicu na neko vanjsko mrežno mjesto na kojemu je ona dostupna. Zatim ćemo odrediti jezik na kojem je naš kviz. To je važno za pretraživanje dostupnih kvizova koje su izradili naši kolege i kolegice i razrede kojima je kviz namijenjen. Mi ćemo odrediti od 5. razreda osnovne škole do 4. razreda srednje škole. I tu se određuje publika, hoće li kviz biti vidljiv svima ili samo nama. Kad smo sve to odredili, spremit ćemo mogućnosti. Naravno, ovdje možemo i već donijeti i neke gotove obrasce koje smo pripremili i samo preuzeti u oblicima na računalo, tako da taj naš kviz može biti i gotov brzo iz već neke gotove inačice. Razmislit ću o tome hoću li pridodati još koje pitanje i ako sam zadovoljna i ne moram dodatno uređivati svoj kviz tako što ću recimo možda zamijeniti mjesto pojedinim pitanjima, to možemo učiniti tako što ćemo jednostavno samo prenijeti određeno pitanje jedno iznad drugoga. Kad smo to učinili, ponovno spremimo mogućnosti i naš je kviz sad spreman za objavljivanje. To ćemo učiniti na gumb Publish ili objavi. Sad nam se pojavio ovdje i pojavila nam se poveznica na kojoj je naš kviz dostupan. Tu ćemo poveznicu kopirati i objavit ćemo je učenicima. Ili pak možemo ovdje e-adresom pozvati određene osobe. I tada će se to pojaviti u obliku na koji želimo dijeliti. Hoće li to biti samo kao pregledavanje ili će biti s mogućnošću uređivanja kviza. Ako kviz želim dodijeliti svojim učenicima, tada to mogu učiniti tako što ću ga započeti kao kviz uživo, to je zgodno za služenje u učionici, ili tako što ću im to dodijeliti za domaću zadaću. Ako ste uredili svoj razred ovdje, tada možete odabrati u koji ćete razred pridodati svoj kviz. Ovdje možete dodatno uređivati svoje razrede. Isto tako možete i svoj kviz zadati za domaću zadaću. To ćete učiniti ovdje Assign Homework. A prije toga možete i pregledati kako će to izgledati uživo, započeti svoj kviz ili možda zadati to kao kartice za ponavljanje. Uživajte u kvizu i želim vam ugodno ponavljanje.